evo nas kod porodice Duraković Savedine. Savedina se obratila našem udruženju za pomoć jer je djevojčica bolesna, ima problema sa opadanjem kose. Šta se dešava? Pa mi je imala peciju kose je otpada, znači i sa ruku nje, i sa nogu, i sa tako otpada. Uh-huh. Pa ide po bolanci, privatno i svali smo vodi moje. Uh-huh. Koliko djece imate? Troje. Uh-huh. Koliko su vam mjesečna primanja? Nemamo ništa. Nemate primanja? Nemamo. Vaš muž radi? Boga bi radi ovako kako zone. Uh-huh. E, tako radi. Da. E, šta su rekli doktori, ili imate socijalno, plaćate li liječenje za dijete? E, pa kad imamo ovako privatno plaćamo, moramo sve platiti. Uh-huh. A socijalno nemamo ništa. Uh-huh. Šta su rekli doktori? Pa da se da je mora biti, jer ona problem ima što je proradila laktobakterija i štitna. Uh-huh. Proradila je to. Uh-huh. Te se mora kao što prije ta neka antibiotika štali nešto uključiti da bi se to kao vratila ta njezna kosa i to sve. Koliko je godina ima curica? 7. 7 godina, je li krenula u školu? Jest. Uh-huh. Da. Je li to sada jedno opterećenje za nju dodatno? I kako da ti kažem, jest, djeca se dosta smiju u njoj, tako. Ja nonstop malo moram u školu. Da, jer djeca ne razumiju šta je i onda to je... Se ruga ili ona... Da, jesu li rekli doktor da se to može riješiti, da to može da se izliječi? Pa, za sad još oni samo su, jako sam zadnji put sad bila gužim ovdje, znači kod nas na pedijatri. Uh-huh. Oni su rekao da se ništa nije ne povlači, nek samo da se širi ta otpadanje kosije. Uh-huh. Ja sam Bogom pokušavali svakako, znači išli smo iz Zagreba, uh-huh. privatno isto. Ne znam više kako da bi joj pomogu, ne znam. Evo u kući što smo ovo isto na narod isto pomogu. Da, narod pomogu da napravite kuću i tako je to pokušavate da živite i da preživite. Jes, znači je i kopatlo isto vama nije sredo, znači nije ništa, ono baš hajred djece. Da. Evo mi smo došli ovdje zahvaljujući humanitarnoj organizaciji Ljiljani Nade iz Chicaga, koji su poslali jednu donaciju iznos od 500 konvertibilnih maraka za liječenje ove curice. Ja se nadam da će pomoći, da će ako Bog da se pronaći lijek i da će curica ako Bog da ozdravi. Evo, ovo je vaša donacija, da bude hajirli. Hvala zaista organizaciji Ljiljani Nade iz Chicaga, Lilies of Hope. Ja vola armoniranje, na primjer, meni pare ne trebaju. Ali da ima sad, na primjer, kad bi pomoć, znači da, znaš, da nju neko drugi vodi. Ako treba, na primjer, gdje da je i to. Meni nam je pare, na primjer, nisu sad, šta ja znam. Da, hoćete da kažete da... Jer dosta, znaš kako, ja sam bila umjetala i pomogla na Hasan, pa neko ono vjeruje, neko ne vjeruje, ali nije stvarno djete bolesno. I stvarno smo se trudili, znači ja ju, imam sve papire u kući. Znači, gdje je bila, i u Banja Luki, nema gdje nismo bili. Da, bit će to dobro, evo nadam se da će vam ova donacija pomoći bar da se lijekovi uzmu i da... Sad moram isto u na privatnu medikacaziju, no onda je vodimo, ima doktor, dolazi iz Zagreba. E, no onda je vodimo, znači, no onda sad je on kao vodi da počne, pa ću vidjeti, hoće li uspjeti, neće, ne znam. Da, evo, hvala našim donatorima od srca, nadamo se da ćemo... ovoj djevojčici da uljepšamo njeno djetinjstvo i da nam bude zdrava ako Bog da vrlo brzo. Amin. Hvala vam puno.